Pozdrav svima, satnam, nadam se da ste dobro i evo danas se opet gledamo. Poklonit ću vam još jednu danas meditaciju. Pa zapratite moj YouTube kanal Dragica Kopjar i jednostavno gledajte video filmove koje ću tamo staviti, koje ću snimiti za vas, dakako besplatno. I jednostavno radite sa mnom, meditirajte, vježbajte, bit će toga još. Inače, pored kundalini joge i prenošenja znanja, ja radim i humanitarno, imam i humanitarnu udrugu Plavi anđeo, pa tako isto vas molim da zapratite i stranicu Plavi anđeo, da vidite što sve radi udruga, či na web stranici, Facebook stranici, naročito sada kada je situacija im dosta teška, jer već 10 godina pomažem, djelujem u Ugandi i sada je i tamo situacija dosta teška, zatvoreno je sve, zatvorene su škole, djeca ne idu u školu, znači nemaju niti onaj jedan obrok koji su inače imali u školi. Nemaju niti gdje kupiti jer su trgovine zatvorene, ljudi su doslovno gladni, ja pomažem u slamu Bugembe obiteljima i sada nam je jedini zadatak da kupujemo hranu obiteljima naše sponzorirane djece, a i svima i ostalima u slamu jer svi su u potrebi. Pa tako, evo ako ste u mogućnosti uplatiti kakvu donaciju, hvala od srca unaprijed da kupim hranu obiteljima u slamu, jer zaista su gladni tamo. Ako se i virus proširi, oni nemaju razvijen zdravstveni sustav, teško će se obraniti od virusa, nose se teško s AIDS-om, HIV-om, raznim drugim virusima, Ebolom, SARS-om i svima drugima što je zadesilo, tako da bi se s ovime još teško nosilo. Hvala vam. Idemo mi sada na našu meditaciju. Danas vam želim dati meditaciju pod nazivom To be present. Kako ostati u sadašnjem trenutku? Znamo da uvijek kažemo i na jogi, kada jeste učitelj uvijek kaže koncentrirajte se na dah, ostanite u sadašnjem trenutku, ne razmišljajte na prošlost, ne razmišljajte niti na budućnost ili ono što se u budućnosti događa. Događa se uvijek u sadašnjem trenutku. Tako da, uvijek je sadašnji trenutak. Ono što je bilo u prošlosti je iza nas i tu više ne možemo ništa. Dakle, jedino ono što možemo je živjeti sada. Sadašnji trenutak, poštivati život koji nam je dan od univerzuma, a dan nam je iz nekog razloga. I jednostavno živjeti taj život najbolje što možemo. Najbolje što znamo i pa ćemo tako raditi tu jednu meditaciju tako da ćemo desnu ruku složiti u šaku, jednostavno kako vam je najzgodnije staviti u šaku, lijeva ruka je na koljenu, dlan je na koljenu, džan mudra, čepalac i kažiprst su spojeni. Desnu ruku ćemo podignuti visoko gore u zrak ravno i s njom ćemo raditi krug. Znači radimo krug visoko gore u zraku. Prije toga ćemo ući u energiju kundalini joge. Otpjevat ćemo mantru Om Namo Gurudev Namo tri puta. Idemo protrljati dlanove. I sklopimo dlanove. Pratimo svoje disanje. I udah, i izdah. Sjedimo tako da nam je kralježnica ravno, vrat. I glava, mrvicu, pognuta prema prsima. Sa laganom džalandharapatom. Udahnemo nekoliko puta duboko i izdahnemo. Umirimo disanje.
I na idući udah pjevamo mantru. Udah. Om namo I pripremimo se za meditaciju. Dakle, lijeva dlan je na lijevom koljenu, dhyanamudra, desni je u šaku, ravno u zrak ispružena šaka i vrtimo. Dakle, idemo prema gore i vrtimo šaku i ruku 3 minute. Desnu ruku, zatim ćemo okrenuti lijevu ruku u zrak. Radimo ne preveliki krug rukom, šakom, ali radimo, vrtimo u krug. I koncentracija je na ono što radimo, slušamo mantru. Uskladimo disanje. I da kako ostanemo u sadašnjem trenutku. Pogled je u točku između obrva, treće oko, oči su zatvorene. Još malo radimo, još malo radimo. Još koju sekundu i polako ćemo završiti. Protresemo desnu ruku i pripremimo se za lijevu ruku. Podići ćemo lijevu ruku i raditi to isto sa lijevom. Idemo sa lijevom. Desna je u dhyanamudri. Lijeva je u šatki i idemo raditi sa lijevom. Znači, vrtimo u krug. Divine.
Još par sekundi radimo lijevom rukom. Nikad nemojte odustati ranije, izdržite, vi to možete. To je ta unutarnja snaga i moć u koju vjerujete. Uvijek vjerujte u svoju unutarnju snagu i moć. I kaže sebi, ja to mogu. I polako završimo, protresemo ruke, protresemo još malo ruke, protresemo. I stavimo na koljena, umirimo disanje, idemo jedan duboki udah iznad kralježnice prema gore. Izdah. I još jedan udah. Prekrasno. Prekrasno. Protrljamo dlanove i završit ćemo sa mantrom sa dna. Sklopimo dlanove ispred prsa. I na udah pjevamo mantru sat nam. Udah. Sat nam. Svima. Hvala što vježbate sa mnom, hvala što radite ove meditacije. Molim vas da uvijek prije meditacije izaberete neke vježbe za podizanje energije, da se ugrijete, znači vježbe za zagrijavanje i da onda krenete na meditaciju. Naročito preporučam napraviti barem vatreni dah, možda mačka krava, to je onako isto vježba za sebe, da malo podignete energiju i onda meditacija. Hvala što ste bili sa mnom, sat nam. Vidimo se opet.